Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'an Kerim, kada džehennemlije uđu u džehennem i ostanu samo nevjernici, samo će nevjernici ostati u džehennem, svi će izaći. Prije nego što izađe posljednja osoba za koju će biti, za koju će se neko zauzimati. Znači ovo sve stvari koje će služiti ili pomoći ljudima mimo njihovih djela. Sjedit će džennetlija u džennetu, u svom divanu, u svom dvorcu, okružen svim ljepotama dženneta, mirisima, raznim jelima, pićima, crkutom ptica, zelenilom, plavilom i sve ono što ljudsko oko naslađuje. Pa će se sjetiti svoga Jarana sa dunjaluka koji je bio griješnik. I pita će se gospodaru gdje li on sada. Pa će mu gospodar svjetova reći on je u vatri. Onda će taj vjernik u džennetu reći gospodaru, moja slast i lepota neće biti potpuni u džennetu sve dok ga ne vidim u džennetu, tog svog Jarana. Pa će Allah subhanahu wa ta'ala mu dozvoliti da tog svog Jarana izvadi iz džennema. Samo radi ovog vjernika, kako bi potpunio njemu džennetska naslađivanja. Kada džehennemlije koji će ostati u džehennemu i neće na taj način izaći iz džehennema, taj prizor vide, reći će teško nama u ovome danu, fema lena min šafi'in vola sadiqin hamim, da smo Bogdom imali nekoga da se zauzima za nas ili nekog prisnog prijatelja još sa dunjaluka koji je bio dobar. Hajde što mi nismo dobri. Što makar nismo bili ahbabi s nekim koji je bio dobar Allahov rob. Pa je ovaj, to je Hasan al-Basri kada je učio ovaj ajete, spomenuo ovaj rivajet. I ovo je postrek da čovjek ima u svom životu što više prijatelja za koje smatra da su dobri Allahovi robovi. Jer može upravo biti on taj koji, za koji će se neko sjetiti. A sjetit će se na način što ćeš mu ti s vremena vrijeme popicanim kahvu, poslati mu poruku, pita za njega, prenijeti mu selam. Druži se sa njim pa da u tim momentima njegovog naslađivanja u džennetu on osjeti potrebu za to, jer je na dunjaluku. Jer on na dunjaluku naviko da ga ti sve na vrijeme nazoveš, da se druniš sa njim.